Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Trogirski tjedan. Evo što izdvajamo. Održano je snimanje promotivnog filma za njemačko tržište, Biser iz Srednje Dalmacije. Javna ustanova Centar za socijalnu skrb Trogir održala je završnu konferenciju projekta Sretna obitelj, zdrava zajednica. U sklopu aktivnosti projekta Centar socijalne inkluzije, a povodom Međunarodnog dana starijih osoba, u Trogiru je održano predavanje Aktivno i zdravo starenje. U Trogiru je održana prva boranka sa 150 volontera. Gradovi Trogir i Kaštela te općine Okrug, Seget i Marina promotivnim filmom će se predstaviti njemačkom tržištu. Njemačka produkcijska kuća snima bisere Srednje Dalmacije, a riječ je o kući koja niz godina uspješno radi reportaže o turističkim destinacijama diljem svijeta. U filmu je angažiran njemački glumac Folk Willibald, koji je istaknuo da je prvi put u Hrvatskoj, te je očaran prirodnim ljepotama i gastronomijom ovoga kraja. Direktori turističkih zajednica spomenutih gradova i općina izrazito su zadovoljni zbog ovog projektnog udruživanja. Ovo je jedan dobar primjer projektnog udruživanja naših susjednih gradova i općina, turističkih zajednica i, kao što je i rekao režiser, jedan pravi smjer prema održivom turizmu i razvoju održivog turizma. I upravo ovo snimanje ovog promotivnog filma i emitiranje na njemačkim tržištima ove zime izvrstan je način i kanal promocije destinacija i prikazivanje svim njemačkim gostima naših prednosti i naših blagodati koje nudimo svakodnevno i u gradovima i općinama koje su sudjeluju u ovom projektu. Evo, svakako želio bih naglasiti da je nama njemačko tržište iznimno bitno, kao što je i gospodin direktor turističke zajednice općine Okrug rekao, nije u brojkama na prvom mjestu, ali možemo zaključiti da je iznimno bitno i čak najvažnije tržište i promocija na tom tržištu je iznimno bitna i redovita i svake godine nastojimo pronaći nove kanale pored sajmova i upravo na ovaj način udruživanjem, projektnim udruživanjem promoviramo cijelu našu rivijeru i povećavamo vidljivost svih destinacija. Pa film je eto, naš zajednički jedan dogovor koji smo imali još sredinom ljeta da krenemo u to i evo uspjeli smo se usuglasiti nas pet praktički turističkih zajednica s ovog područja. I evo, nadam se da će film polučiti uspjeh, snimanja su već obavljena na većini lokacija, još imaju evo, danas i sutra kod nas, tako da još nisam, nemam ta iskustva s terena, ali evo, nadam se da će to sve se dobro ukomponirati u jedan zanimljiv film koji će biti značajna promocija na njemačkom tržištu. Pa jako sam zadovoljna cijelom sezonom prije svega, ali smo dostigli onu 2019. godinu, a turisti dalje pristižu, samo da nas evo, vrijeme posluži. A što se tiče ovoga projekta, svakako uvijek me svaka suradnja na razini naše klase, na razini naše mikrodestinacije koja je jeli, bivša nekadašnja trogirska općina. Veseli me to zato što bolje možemo pozicionirati se na tržištu i postaviti veći udio i bolju promociju i branding na samo tržište Njemačko koje je izuzetno važno za nas iz razloga što oni čine skoro 20% naših gostiju, ali evo kako znate glumci uopće nikad nisu bili u Hrvatskoj, samo su čuli o njoj, ali svakako i ja se nadam da će ovim projektom još više čuti, da će doći kod nas i u Marinu i da će se čuti za naš novootvoreni hotel koji smo također promovirali, našu nautiku, naš ruralni turizam, podvodni muzej. Probali smo u principu sve zajedno obuhvatu u ovi 4 minute da predstavimo ono najbolje od našega i nadam se da smo uspjeli i da će to biti zanimljivo tržištu, tako jednom velikom tržištu kao što je Njemačka i ostala govorna područja. Ma, kako cijenimo, izuzetno pohvaljujemo ovaj film koji će nam dati dodatnu snagu u razvoju turističkog proizvoda na našem području. Dakle, izuzetan je čast što smo u ovom projektu Biseri Srednje Dalmacije, gdje smo pokazali da pored smještajnih receptivnih kapaciteta posjedujemo i dodatne sadržaje koji mogu privući goste. Dakle, postoji razvoj ruralnog turizma,
postoje konobe, postoje privatne kuće, postoje zdrava hrana, a što je posebice, to smo dokazali, dobra gastronomija. Dakle, od fiša, od ribe, od mesnih menija i tako dalje. U tom kontekstu i sama sezona nam je ova odlična. Možemo reći da je već oko 90% referente 2019. godine i moram sa ovdje reći da su naše gosti iz njemačkog govornog područja prvi gosti u našoj destinaciji. Čini mi se i na najbolji mogući način. Ne znam jesu li o tome govorile kolege prije mene, ali svakako moram naglasiti da zapravo mi jako puno surađujemo. Imamo klastersku brošuru koja uključuje područje od Marine na zapadu do Dugog Rata na istoku, na više jezika, čak varijantu za zapadno i istočno tržište, gdje su pobrojani i poslikani svi naši gradovi i općine. Imamo i infopunkt, welcome desk, znači desk dobrodošlice u Zračnoj luci Split, koje zapravo drže Kaštela, ali za cijelu županiju Splitsko-dalmatinsku, i svi naši ovi susjedni gradovi i općine sudjeluju u njemu, a ovo je jedan lijepi isto način suradnje gdje naših 5 gradova i općina zapravo promovira ono što je najbolje. A opet kroz oči naših stranih producenata, jer vjerujem da oni nas vide na nekakav drugačiji način. Promotivni film Biseri srednje Dalmacije traje 25 minuta. Ove zime će imati više od 40 emitiranja na 7 poznatih njemačkih TV postaja. Javna ustanova Centar za socijalnu skrb Trogir, kao nositelj projekta Sretna obitelj, zdrava zajednica, zajedno s partnerima na projektu Centrom za socijalnu skrb Split i Centrom za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači Split, uz sudjelovanje javne ustanove RERA za razvoj i koordinaciju Splitsko-dalmatinske županije, održala je završnu konferenciju projekta Sretna obitelj, zdrava zajednica. Također, na adresi Balančane 6 u Trogiru rješava se pitanje poslovnog prostora Centra za socijalnu skrb Trogir, koji sada još uvijek svoju djelatnost obavlja na dvije lokacije. Kad uđemo u provedbu projekta, ovim projektom se zapravo unaprijeđuje infrastruktura za pružanje socijalnih usluga u zajednici. Pojednostavljeno rečeno, Centar za socijalnu skrb Trogir je nakon evo 46 godina od dana osnivanja, davne 1976. godine, dobio svoje nove prostore. Za napomenuti je da je ministarstvo još krajem 2019. godine kupilo prostor za potrebe Centra za socijalnu skrb Trogir, a taj prostor je bio derutan, neuvjetan i trebalo ga je urediti. Ako se vratimo u prošlost, prostor današnjeg Centra za socijalnu skrb Trogir još uvijek na prostor sa službenom adresom Hrvatskih mučenika 6 u Trogiru je neto korisne površine 126 metara kvadratnih i dijelimo ga sa kolegama iz Gradskog društva Crvenog križa Trogir i davno je prestao biti uvjetan kako za rad kolega, tako i naših korisnika, i stoga je ovaj poziv Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije shvaćen kao prilika da jednostavno našim projektnim prijedlogom apliciramo i na taj način riješimo naš gorući problem. Evo, nakon 3 godine kraj našeg projekta je tu, predstavit ćemo projekt kao takav završen. U okviru ovog projekta će se provoditi socijalne usluge, savjetovanja i pomaganja i prva socijalna usluga, a samim tim novim prostorima će biti olakšan rad mojim kolegicama i kolegama, stvorit će se bolji radni uvjeti, bit će veća dostupnost našim korisnicima socijalnih usluga i svakako humaniji uvjeti za njih. Svakako se okreće nova stranica svijetle budućnosti. Pa vjerujem da će biti svjetlija nego što je to sada, i evo, ovo je jedna lijepa priča i nadam se da će iz sustava socijalne skrbi biti još ovako lijepih priča. Evo, to je želja mene osobno, mojih kolega, da bude što više ovakvih priloga.
Evo, kao Centar Ureba Bonači smo uistinu zahvali što smo mogli biti partneri na ovako jednom vrijednom projektu. Upravo su sredstva iz Evropske unije, sredstva koje nam pomažu da povećamo standarde kvalitete u pružanju usluga. Iako je bitna ta suradnja Centara za socijalnu skrb i nas kao ustanove ili zajedničkom suradnjom, u suštini činimo da usluga koju pružamo našim korisnicama bude što kvalitetnija i što sveobuhvatnija, a ovim primjerom, evo, dokazujemo da to je i jednostavno se zajedno i samo zajedno i možemo pridonijeti da socijalna usluga bude što bolje našim korisnicima poznata i upravo su ti prvi koraci koji idu iz Centra za socijalnu skrb, a mi smo ti kroz naši stručnjaci koji provode terapije, kroz edukacije, znači kroz ovaj projekt smo to upravo i napravili. Evo. Pa mene uvijek veseli kada ustanove socijalne skrbi napreduju, kada možemo korisnicima pružiti bolju uslugu, bolje lokacije, tako da evo čestitam kolegama i naravno da nas raduje i voljela bih da sve naše socijalne ustanove i usluge budu što kvalitetnije. Pa Dječji dom Maestro ima izuzetnu suradnju sa Centrom Trogir, imamo i nekoliko djece na smještaju, ali uglavnom oni uspijevaju riješiti sve svoje slučajeve preko udomiteljstava, imamo suradnju kroz usluge savjetovanja i pomaganja, tako da vjerujem i ono što ja vidim je da pružaju kvalitetne usluge. Provedbom ovog projekta osigurani su bolji prostorni uvjeti za rad djelatnika Centra za socijalnu skrb Trogir, te svakako i humaniji uvjeti za korisnike. Centar za socijalnu skrb Trogir pokriva područje grada Trogira i tri okolne općine, Marina, Seget i Okrug. Aktivno i zdravo starenje, tema koja je privukla Trogirane. Predavanje je bilo namijenjeno umirovljenicima, obiteljima starijih sugrađana, zdravstvenim radnicima, udrugama. Pa evo, tema je bila živjeti aktivno i zdravo starenje. Što to znači? To znači da je važno ovaj produženi životni vijek, jer definitivno je starenje stanovništva nešto što se događa u današnjem suvremenom čovječanstvu i to nam je zapravo jedan od najvećih postignuća, ali ja bih rekla i najvećih izazova. Dakle, to starenje je dovelo sa sobom duži život i postoji puno veći opseg nekakvih mogućnosti koje stari ljudi mogu ostvariti kroz nekakve nove aktivnosti ili mogu ostvariti sve one neke interese koji su bili zanemareni tijekom radnog vijeka. Ali ja bih rekla da sve to ovisi zapravo o jednom važnom faktoru, a to je zdravlje. I vrlo je važno taj produženi životni vijek učiniti što kvalitetnijim, a pojavu bolesti odgoditi zdravim životnim navikama. Jer što nam je cilj? Cilj nam je život bez bolesti, invaliditeta sa visokim i dobro očuvanim fizičkim i kognitivnim funkcijama, te jedno aktivno življenje i u trećoj dobi. Življenje zdravim načinom života i već samo neke male promjene životnih navika definitivno mogu dovesti do značajnog poboljšanja zdravlja. Nažalost, danas nam evo kronične nezarazne bolesti najviše pridonose teretu bolesti starijih i njihov nastanak je uglavnom povezan upravo sa djelovanjem ovih rizičnih čimbenika nezdravog načina života. Međutim, mnogi od tih čimbenika nezdravog načina života su im u biti zajednički. Tako da to nam daje mogućnost da u biti utječemo na nekoliko bolesti putem pojedinačnih intervencija na te čimbenike rizika. Gospođa Vučica naglašava, pazite na prehranu. Čašica bevande nakon ručka čak je poželjna. Evo, ja bih samo spomenula francuski paradoks, znači uz ručak onako. Jedna čaša crnog vina, ali stvarno voditi računa o tome da to bude umjereno i da se vodi računa da to ne ide u nekakve krajnosti i veće količine. Što možemo zaključiti? Mislimo li na starije osobe samo na određene datume ili ipak obraćamo pozornost na kvalitetu života naših umirovljenika? I ovo predavanje nešto dokazuje. Pa evo, ovo danas što sam vidjela ovdje, ove obitelji koje su bile uz svoje starije, znači uz korisnike ovog centra za inkluziju, mislim da dovoljno govori da se ipak vodi računa o svojim starijim. Projekt Centar socijalne inkluzije
provodi se u partnerstvu s udrugom tjelesnih invalida TOMS i u potpunosti je financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda. Savez izviđača Hrvatske, Hrvatske šume i Hrvatska gorska služba spašavanja kao glavni organizatori kampanje Boranka u suradnji s gradom Trogirom i odredom izviđača Trogir održali su novu akciju pošumljavanja požarišta Dalmacije. Evo, drago nam je da je Boranka, iako 31. put danas održana, da je po prvi puta u Trogiru. Skupilo se oko 150 volontera s područja Trogira i okolice, naših izviđača, prijatelja iz Hrvatskih šuma, Crveni križ, sportaši, rukometaši, lovci, srednjoškolci, evo, zaista je bilo lijepo, vrijeme nam je poslužilo, nije pala kiša, iako se nadamo da će uskoro past kako bi zalile ove sadnice koje su danas posadile, jer evo, suša je i dalje velika i sadnicama je zaista potrebna pažnja i voda. I ovo je prvi put da smo doveli u Trogir, ali se nadamo da će to biti sljedeću godinu, jer i Trogir je previše ostao bez šume i puno opožarenih mjesta treba ponovo zasaditi. Dobro je, akcija je dobra, odazvalo se dosta ljudi. Neki su izviđači bili na našim prijašnjim akcijama u zaleđu Splita, vidjeli su to, svidjelo im se, iskazali su želju da bi htjeli da se organizira i ovdje, pa eto, uslišili smo im molbu i dobre. Akciji su se pridružili i učenici i nastavnici srednje škole Ivana Lucića iz Trogira. Bili smo iznenađeni jer dugo vremena nije bilo ovdje na području Dalmacije ovakvih akcija. Tako da nakon prvotnog malog nečkanja djeca se u velikom broju priključili, znači naši učenici gimnazije, mahom cure. One su valjda nekako malo i vrijednije, inovativnije. I mislim da smo bili jako učinkoviti s obzirom na težinu terena. Mislim da je većina sadnica tu i sad samo se nadamo da ove suše neće napraviti štetu. Odlična reakcija. Znači, prva Boranka, jedva smo je dočekali, nadam se da će postati tradicionalno, da ćemo i dalje sudjelovati u ovome. Mi smo danas u službi u biti Crvenog križa i pružanja prve pomoći. Došlo nas je 7 na 6 i jedna gospođa iz dobrovoljnih darivatelja krvi. Dvije cure smo ostavili ovdje u slučaju da nekome nešto treba za pružiti prvu pomoć. Mi smo ostali sadili i uživali. Cilj je postignut. Više od 150 volontera okupilo se na Vučjem brdu iznad Trogira, na području koje je 2019. godine poharao požar, kako bi posadili nove sadnice i vratili dio zelenila na požarište. Poštovani gledatelji, toliko u ovom izdanju emisije Trogirski tjedan. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. Do tada lijep pozdrav!